Čelo kona kapri. Ваня. Трале, почесна сатня потрена в ваш час. Я поднял пуковник Илья Нахч. Илья Ракич, починил что? Пуковник. Так. Творецкий пуковник Илья Ракич. Gospodo vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Lijevo, lijevo, desno. Ja sam danas u jednom službenoj posjeti i evo vaš zapovjednik me zamolio. Upisali se u povijest i dokazali kako se brani hrvatski kućni prag. Mogu vam reći da je bilo puno nesigurnih i nemirnih noći,
slušajući izvještaje, da li ćete se održati ili nećete. Bio sam u prilici, a ima tu i živi svjedoka, kad sam zapovjedio pilotima, morate u toku noći baciti municiju i streljivo drugo, pa i pod uvjetom da tri izgubimo aparata, jedan da ostane. Znali smo, ako se održimo, a evo vi ste se održali, da ćemo ovo hrvatsko tlo i sačuvati. I evo vama je ta čast pripala, ja vam čestitam, budite dostojni oni koji su pali, a palo ih je dosta, i sve možete, ali njihov san, njihovu ideju i njihovu želju ne smijete iznevjeriti. Budite dostojni vojnici vaše treće brigade, imate to zbog čega, ja vam čestitam i hvala vam lijepo. Kako vam? Dobro je. Dobro. Obučeni jeste? Čizme su nove. Naoružani jeste? Hrana? Dobro. Pitao tebe koji su najviše ovdje. Dovali smo pita kako je hrana ovdje dole. Koji dole? Pa da znači ovdje dole. Pa je valjda jedno su istu hranu. Ja to ne znam da imam protekcije ko sa čapi, jel? A ti? Branko. Iz kog sam isto? Nova Bila. Nova Bila. Isto Nova Bila. Nova Bila. I isto i Novu Bilu. Samo treba reći ovom na pumpi tamo da ne... Može kakve izjava. Za koga i protiv koga? Lokalni radio televizije, Busovača, Novi Travnik, Vitez, Seljak, Žepče. A kome bi sad odgovorio? Svima. A svi ste u perli cijeli. Pa vidite, ja sam rekao i vojnicima, ja sam tu u službenoj jednoj posjeti, što šta me interesiralo, ali mogu vama reći da me veseli prosto da sam dolaskom u Vitez jedan dio svog moralnog duga skinuo sa svojih pleća. Jer Vitez je bio sinonim i simbol da li će se taj prostor sačuvati ili ćemo ga izgubiti. Nije to bilo lako i malo je ljudi vjerovalo u to, znate, moram vam reći. To je daleko, mnogima nepoznato, a vidite, vi ste se održali, ostali na svom tlu. I to je ono što me veseli, ohrabruje i moram na koncu reći da sam presretan što sam mogao tim vojnicima uputiti nekoliko riječi. A vama hvala, pozdravite sve ljude, građane i Busovače i Viteza i Novog Travnika, Žepče, da moraju izdržati. Najgorije je prošlo, ali nismo sve završili. Tu smo, ispunit ćemo svoj zadatak. Jeste bili u Travniku? Jeste bili u Travniku, kakve dane jeste iz Travnika? U Travniku sam bio i kod župnika. Njih je danas malo Hrvata u Travniku, svega 2000. Ja Travnik znam, to je stari hrvatski grad. Znate, rat je učinio svoje, ali moramo ići naprijed. Sedmi korpus? Da li planirate poslije Žepču? Ne, ne. Ne mogu sve na jednom. A jeste li bili sa zapovjednicima sedmog korpusa? Jesam. Možete li dati kratku izjavu? Jesam. Kojim povodom? Kojim povodom? Pa malo da se ugrijem u zgradi. Pa bio sam i službeno smo razgovarali. Taj korpus ima vrlo jedan delikatan zadatak. Treba obraniti taj Travnik. Još uvijek agresor gore na jednim dijelom na Vlašiću. Sigurnije je, ali nije još sasvim sigurno. Prema tome čeka još dosta zadataka. Djeluju
sa dosta samopouzdanja i vjerujem da i ono što je bilo nekada opasno, ipak dalje od nas. Možemo se nositi sa okupatorom, to je jako važno. A nestanak generala Šantića, je li to poremeti odnose sa armijom BiH? Slušajte, ja sad ne bih htio da ulazim u sva istražna pitanja. Sve će se riješiti, ali ni jedan slučaj, ni jedan čovjek niti je stvarao, niti može mijenjati to u povijesti. Mi moramo ići naprijed. Idemo. Hvala lijepo. Thank you.